U sklopu dana Ludbreške svete nedjelje u subotu 27. kolovoza u Ludbreg su hodočastili mladi Varaždinske biskupije, a ujedno je održan i tradicionalni 26. po redu festival Duga. Na festivalu je nastupio veliki zbor od 40-ak mladih pjevača iz cijele Varaždinske biskupije u pratnji benda. Oni su također animirali i pjevanje tijekom misnog slavlja koje je prethodilo festivalu, a koje je u svetištu predragocjene krvi Kristove u zavjetnoj kapeli na Otvorenom predslavio velečasni Petar Mlakar. U prigodnoj homiliji upućenoj prvenstveno okupljenim mladima, ali i svim ostalim hodočasnicima, razmatrao je o rečenici iz navještenog evanđelja o talentima: "Valjaš, slugo dobri i vjerni, u malome si bio vjeran, uđi u radost svoga gospodara." Biste li i vi, draga braće i sestre, dragi mladi, jednom htjeli čuti ove riječi od Boga upućene vama? Želite li vi jednom ući u radost svoga gospodara, u radost neba gdje nas čeka i zove naš nebeski Otac? Želite li možda i već sada, u ovom životu, ući u radost koju Bog daje? Jer Bog ne daje radost tek u nebu. On je želi dati i već sada na zemlji. U nastavku je velečasni Mlakar ponudio i odgovor na pitanje kako ući u radost Božju, odnosno kako biti radostan, citirajući jednog svećenika: "Kada ti Bog daje neki dar, to je s njegove strane dar, a s tvoje strane rad." I onda, kada radiš sa svojim darovima, dolaziš do radosti. Da bi ušao dakle u radost, trebaš nešto raditi. Ali ne bilo što, ne gluposti naravno, nego ono što Bog želi, ono što je dobro, ono što ti On stavlja u tvoje srce, ono što ti Bog šapuće u tvoje savjesti. Kao primjer takvog života predstavio je blaženog Karla Akutisa, koji je uzor osobito mladima, a ujedno je autor i izložbe o euharistijskim čudima koja su se dogodila diljem svijeta i koju je po prvi puta moguće razgledati i u Ludbregu. Za blaženog Karla velečasni Mlakar je rekao kako je u svom kratkom životu postigao svrhu, ispunio je svoje poslanje i Božji plan za njegov život. Na što, dragi mladi, braćo i sestre, Gospodin vas poziva? Bog ima za svakog od nas sasvim konkretne životne zadatke i jako je važno da ih izvršimo. I dapače, ima stvari koje, ako ih nećeš ti napraviti, neće ih napraviti nitko drugi. Organizator festivala Mladih Duga je pjevačko društvo Trinitas iz Ludbrega, a o motivaciji za održavanje tradicije ovog festivala pitali smo predsjednicu društva Karlu Majhen te ovogodišnju dirigenticu festivala Martu Šarec. Svake godine doći ovdje stoliko zainteresiranih mladih i svjedočiti toj jednoj radosti je ono što mene i dalje motivira. Nekako smatram da je njima najvažnije vidjeti da i njihovi vršnjaci sudjeluju u tome, da ima nas mladih koji sudjelujemo u crkvenim prilikama i onda to njima bude još veći poticaj. Aha, ide moja kolegica, idem i ja. Na kraju krajeva, kad ovdje sudjeluju i kad se daju ovdje, ono, posvete svoje vrijeme, nikome ne bude niti malo žao. Ovaj hodočasnički dan mladih predragocjenoj krvi Kristovoj bio je prilika i da velečasni Kristijan Stojko uputi poziv svima na ovogodišnje dane Ludbreške svete nedjelje. Pozivamo sve vas, dragi slušatelji, dragi gledatelji, da lijepo dođete u Ludbreg na dane svete nedjelje. Izaberite jedan dan i vjerujem da ćete, evo, obogatiti i svoj duhovni i vjerski život. Program hodočašća proslave dana Ludbreške svete nedjelje dostupan je na web portalu Varaždinske biskupije.